Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u emisiju Split sveučilišni grad. U današnjoj emisiji govorimo o Filozofskom fakultetu u Splitu. Ipak je riječ o jednoj od najvećih sastavnica Splitskog sveučilišta. U našem studiju gostuje profesorica doktorica znanosti Ina Rejčer-Cegovac, dekanica Filozofskog fakulteta u Splitu. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer i vama. Evo, za sam uvod, mi ćemo danas naravno govoriti o aktivnostima ovog fakulteta. Ono što je nužno istaknuti, vi ste 1. listopada prošle godine stupili na ovu dužnost i naravno očekivanja, izazovi i sve te aktivnosti koje ćete gurati u prvi plan, što biste istaknuli? Pa očekivanja su velika, naravno, i samo od sebe imam velika očekivanja, ali mislim da i fakultet s pravom očekuje puno od našeg novog tima. Ja jesam stupila na dužnost dekanice 1. listopada, kako ste kazali. Međutim, već duže vremena jesam u upravi, dakle prije kao prodekan, tako da dobro poznajem, recimo, tako upravljanje našom sastavnicom, odnosno Filozofskim fakultetom, a i okupila sam, mislim, dosta uspješan i dobar tim, tako da zajedno imamo i velike planove i velike očekivanja. Da, ono što ste i sami sada istaknuli, vi ste od 2020. godine bili prodekanica na Filozofskom, tako da itekako poznajete i onaj sam cilj Filozofskog fakulteta, približiti se ne samo studentima, nego i svima onima koji i ovaj fakultet vide kao jedno kulturno odredište ovoga grada. Tako je, Filozofski fakultet ima svoju misiju u ovome gradu, a ja bih rekla i šire, u promicanju i kulturnih, ali i znanstvenih, dakako, i edukativnih i humanističkih i društvenih vrijednosti, tako da već neko vrijeme, rekla bih i od njegovog osnutka 2005. godine, Filozofski fakultet ustraje na tom putu. Taj put nije lagan, jer budući da jesmo mlada sastavnica, nedostaje nam niz uvjeta da bismo radili što bolje, ali evo, borimo se sad već skoro 20 godina postojimo kao Filozofski fakultet, premda imamo dugu tradiciju i povijest. Tako da, evo, mislim da smo da smo dosegli jednu zavidnu razinu, ali nipošto nismo zadovoljni s tim, odnosno ima još puno toga što možemo popraviti. Da, nastavljajte dalje. Ono što isto, evo, nužno da u prvom dijelu razgovora naglasimo i da vas gledatelji naravno bolje upoznaju, vi ste doktorirali iz područja razvojne psihologije. Što je vaše, naravno, područje interesa i dalje? Da, ja sam doktorirala u području razvojne psihologije i to je moje područje djelovanja. Dakle, u nastavi, u visokoškolskoj nastavi držim kolegije koji su vezani uz područje razvojne psihologije, a pored toga moj interes koji je više osobni i znanstveni, a ne toliko vezan uz visoko obrazovanje, je područje psihologije glazbe. A u području razvojne psihologije to su prvenstveno pitanja roditeljstva, pitanja razvoja tijekom različitih razvojnih razdoblja, adolescencije posebno, uloga roditelja u tom procesu, utjecaj uloga škole, obrazovanja u razvoju pojedinca i sl. Na ono što ste izrazito ponosni, a to znamo zapravo i od prije iz naših intervjua i razgovora, to je osnivanje psihologije na engleskom jeziku na našem fakultetu. Tako je. Splitski filozofski fakultet je konačno, odnosno Splitsko sveučilište je konačno nakon dugog niza godina nastojanja dobio studij psihologije, i to ni manje ni više nego eto međunarodni na engleskom jeziku, dakle koji je usmjeren ne samo našim nego i stranim studentima. Počeli smo 2021. godine, sad je trenutno treća generacija, odnosno treća godina prije diplomskog studija. I upravo smo ove godine pokrenuli i postupak inicijalne akreditacije pri Agenciji za znanost i visoko obrazovanje za dobivanje dopusnice za diplomski studij psihologije, jer želimo našim studentima omogućiti i nastavak studija na našem sveučilištu. Da, kad kažete evo psihologija na engleskom jeziku, sam interes studenata. Što biste možda okvirno statistici kazali? Pa interes je zapravo dosta dobar. Mi smo očekivali veliki interes, zato smo se i upustili u tu avanturu koja je zaista ona izazovna i danas i vrlo neizvjesna, a tako i od samih početaka. Međutim, poznavajući interes za
studiranjem psihologije u Hrvatskoj i uopće u Europi, on je od uvijek velik. Znali smo da zapravo sigurno ćemo uspjeti u tom naumu. Što se tiče naših podataka, prve godine smo upisali 24 studenata, pretprošle godine, dakle u drugoj generaciji smo upisali 21 studenta, a lani čak 31 studenta, dakle gotovo smo popunili kvotu. Rekla bih da interes raste, posebno je to bilo vidljivo ove godine, akademske 23. 24. Tako da, evo, očekujemo naravno i dalje uzlazan trend, odnosno sve veći interes. Psihologija je vrlo atraktivan studij, od uvijek bio. Kazati, jako zapravo popularna, da. Tako da se možda i o tom poslu iza fakulteta ne bi trebao postaviti strah. Evo, ne biste vjerovali, ali zaista psihologija je uvijek jedan od najatraktivnijih studija u Hrvatskoj kad se stavi u omjer broj zainteresiranih kojima je to prvi izbor i kvote koje postoje. A kvote zapravo nisu male, jer vi psihologiju na prijediplomskoj razini u Hrvatskoj možete studirati na 7 sastavnica, odnosno 7 sveučilišta i visokih učilišta, što zapravo je za jednu Hrvatsku koja je mala zemlja priličan broj. I unatoč tome uvijek je svake godine veliki interes i uvijek ima puno više zainteresiranih nego što ima slobodnih mjesta. Tako je bilo i prije i tako je negdje i na razini Europske unije. Ono što je dobro i što je motivirajuće za naše studente i sve one koji planiraju upisati studij psihologije je da je to zapravo još uvijek deficitarno zanimanje, odnosno da psiholozi zaista ne ostaju nezaposleni nakon završetka svog formalnog obrazovanja. Dakle, potreba za psiholozima je velika i mislim, usuđujem se reći da će zaista biti sad u nekim sektorima na sreću, u nekima na žalost, ali veća. Tako da mislim da zaista nema straha za pronalazak zaposlenja. Upravo to. A ostali, naravno, studijski programi na fakultetu i sam interes i mogućnost za proširenje tih istih programa. Da, interes za naše studije je zapravo dosta dobar, posebno na prijediplomskoj razini. Za većinu studija imamo više zainteresiranih nego što imamo slobodnih mjesta i to je ono s čime smo zadovoljni. Tradicionalno veliki interes i visoku atraktivnost imaju naši studijski programi pedagogije, engleskog jezika i književnosti, ranog i predškolskog odgoja obrazovanja, pa i učiteljskog studija. Tako da zaista imamo popunjenost naših slobodnih upisnih mjesta na prijediplomskim studijima je uvijek gotovo maksimalna. Ove godine, 23. 24. nešto slabi interes je bio za dio filoloških studijskih programa, prvenstveno talijanskog i njemačkog jezika. Međutim, nadamo se da je to samo jedan prolazan trend, jer je do sada uvijek bilo drugačije. Tako da, što se tiče interesa, imamo ga. Na diplomskoj razini to je nešto manje, ali to je i razumljivo zbog različitih razloga. Studenti odlaze na diplomske studije drugdje, na koncu neki produže trajanje prije diplomskog studija, tako da taj broj nikad nije isti, ali sve u svemu možemo kazati da još uvijek uspješno se borimo sa svim izazovima, a koji su veliki. Počeš od loše demografije, o tome ne treba uopće govoriti, to je svima poznato. Zaista nevjerojatno je da u našoj zemlji imamo 40.000 slobodnih mjesta za upis na studije, a gotovo u pola manje potencijalnih kandidata. Tako da mislim da smo svi nekako u situaciji da se borimo za svakog studenta, da budemo što bolji, da nudimo što kvalitetnije programe, da budemo što prepoznatljiviji, jer to je jedini način kako ćemo opstati zapravo. Da, ipak najvažnije je to na kraju krajeva, ali što ste i sami, evo što sam ja u uvodu isto naglasila, filozofski ipak je jedna od najvećih sastavnica Splitskog sveučilišta. Tu je više od 1200 studenata, 170 zaposlenika, velika odgovornost. Kako ne? Odgovornost je zaista velika i u pravu ste, mi smo jedna od najvećih sastavnica, imamo zaista jako puno studenata koji studiraju na različitim studijima, područjima, imamo i studente doktorskog studija, imamo puno polaznika programa cjeloživotnog obrazovanja, dakle ovih 1300 skoro studenata zapravo ne uključuje i brojne polaznike programa cjeloživotnog obrazovanja, a njih isto imamo jako puno, jer
ne treba zaboraviti naš Centar za hrvatske studije u svijetu, dakle CEHAS, koji obrazuje, podučava hrvatski jezik i kulturu svake godine niz polaznika iz različitih zemalja svijeta. Imamo naše programe cjeloživotnog obrazovanja koji se odnose na pedagoške kompetencije, nastavničke kompetencije. Tako da, zaista na našem fakultetu i veliki broj zaposlenika i polaznika i studenata, i u tom smislu, naravno, izazovi su veliki i odgovornost još veća. Da, evo, naravno, i vi se osobno ne zaustavljate u to svom obrazovnom, na svom, to svom obrazovnom putu. 2022. godine dobili ste priznanje za znanstveno zapravo zalaganje i izvrsnost od strane Splitskog sveučilišta. Tako da i to je jedan dodatni vjetar u leđa. Pa da, evo, to je zapravo bio rezultat znanstvenog rada u 2021. godini. Sveučilište dodjeljuje svake godine nagrade za znanstveni doprinos po različitim znanstvenim područjima. Za proteklu godinu ja sam dobila nagradu 2022. godine za postignuće od 2021. iz znanstvenog područja društvenih znanosti. Dakle, to je jedan dodatan poticaj, naravno uvijek je dobro dobiti priznanje za nešto što ste dobro napravili, međutim to je malo isplet okolnosti jer bitan je kontinuirani rad. To što ćete vi jedne godine pokazati se da ste možda bili nešto produktivniji od drugih nije garancija izvrsnosti ni uspjeha. Poanta je da zapravo kontinuirano napredujete, kontinuirano istražujete, da ste aktivni u znanosti, da svake godine publicirate, da se borite uvijek za publicirati u što boljim i kvalitetnim časopisima i kod uglednih izdavača. I taj jedan kontinuitet je zapravo ono što u konačnici čini razliku. A što mislite, koliko profesori imaju taj jedan slobodan prostor upravo za ovakav vide napredovanja? Znate što ću vam reći? To nije slobodan prostor. Mi radimo na fakultetu, na visokom učilištu, ali naš posao, naš posao i znanost i edukacija. Dakle, nas Hrvatska država na javnim sveučilištima plaća da bismo obrazovali naravno buduće stručnjake, odnosno studente i polaznike, ali isto tako i da bismo bili aktivni znanstvenici. Tako da to je naša obveza i naša dužnost, koja je naravno drugačija i ne može se izmjeriti na jednaki način kao što može naš rad u nastavi. Međutim, svaki nastavnik u visokoškolskoj nastavi, i da bi bio kvalitetan nastavnik, nužno je da bude aktivan istraživač, aktivan u znanosti, jer samo tako možete studentima, možete studente podučavati najnovijim spoznajama, samo tako možete biti zapravo kvalitetan nastavnik. A svakako još jedan izazov. Definitivno je, naravno. Kad smo kod novosti fakulteta, pa evo tu je i savjetodavni odbor vanjskih dionika. To je jedan novoosnovani odbor, pa evo koji su ciljevi i članovi naravno. Pa, mi, Filozofski fakultet već dugo ima udrugu alumni, bivših studenata, koji imaju svoje zadaće i aktivnosti, ali pojavila se potreba za osnivanje jednog savjetodavnog tijela, zapravo dekana, odnosno uprave fakulteta, čija je uloga, dakle, tog tijela prvenstveno dobivanje povratnih informacija s tržišta rada o našim studijskim programima, o kompetencijama naših studenata. Dakle, riječ je o tijelu koje ima isključivo savjetodavnu ulogu, a sastoji se od bivših studenata također našeg fakulteta. Neki od njih su kod nas završili prije diplomske i diplomski studij, neki od njih su kod nas završili i doktorski studij i zapravo oni su svi zaposleni, aktivni na tržištu rada, rade u odgojno-obrazovnom sustavu, u kulturi, u različitim područjima ljudskog djelovanja, tako da ideja je da se sastajemo i da nam oni daju povratne informacije o tome gdje možemo unaprijediti naše studijske programe, gdje su nekakvi nedostaci, gdje postoji prostor za poboljšanje, kako bivši naši studenti kad izađu na tržište rada, kakva su njihova iskustva. Evo, to je prvenstveno bila namjera osnivanja jednog ovakvog tijela. Kad kažemo da je fakultetov cilj internacionalizacija, što bi to značilo? Internacionalizacija je jedan pojam koji zapravo sva visoka učilišta imaju to sigurno u svojim strategijama i akcijskim planovima.
ona znači više toga. Dakle, ljudi obično misle da je to samo eto, osnivanje nekakvih studijskih programa namijenjenih stranim studentima ili na stranom jeziku i slično, što svakako jest, ali to nije jedino. Internacionalizacija znači dakle otvaranje i prema različitim mobilnostima. To nisu samo studijski programi na stranom jeziku, dakle to je i privlačenje stranih studenata da dođu na naše sveučilište, odnosno na naš fakultet jedan semestar, da upišu neke kolegije, da naši studenti odlaze vani, da nam dolaze strani nastavnici, da dolaze znanstvenici iz svijeta kod nas ili na istraživački boravak ili na nekakav nastavni angažman. To je namjera da se uključujemo u različite međunarodne asocijacije, u projekte na međunarodnoj razini. Dakle, internacionalizacija znači puno toga u svim segmentima, premda je evo jedan od ono od prvih asocijacija, jedno od najjednostavnijih značenja osnivanje studijskih programa namijenjenih stranim studentima. Kad kažete strani predavači, pa kako stojimo s tim? I uopće ta komunikacija i ta suradnja sa stranim evo sveučilištima? Pa kako u kojem dijelu? Dakle, ovaj dio koji se odnosi na privremena gostovanja stranih nastavnika, mi ih na Filozofskom fakultetu imamo često. Tu moram posebno pohvaliti i istaknuti naš odsjek za njemački jezik i književnost, koji zaista ulaže puno truda i našim studentima vrlo često organizira gostujuća predavanja kolega, znanstvenika, nastavnika iz Njemačke i koji se bave njemačkim jezikom i književnošću, ali naravno i drugi imamo gostujućih predavanja na odsjeku za filozofiju i sociologiju i na svim zapravo studijima. Imamo nekoliko nastavnika iz međunarodnih institucija na studiju psihologije, što je logično, to nam je bilo zapravo tako je poveznica. Da, cilj. Pa imamo kolege iz Velike Britanije, kolegicu iz Francuske i iz nekih drugih zemalja, a naravno namjera je da te suradnje ojačamo, da se više povežemo zapravo s kolegama na drugim sveučilištima kako bi i ta gostovanja i te razmjene bile, mislim, od toga svi profitiraju, a najviše naši studenti. Da, upravo to da ću kazati, kako to znači puno profesorima, tako i samim studentima. Kako ne? Kako evo, naravno i fakultet stoji s njegovanjem mediteranskog kulturno-povijesnog nasljeđa, održivog razvoja i naravno kvalitete života. Da, to je također jedna od naših strateških odrednica i zapravo tu su posebno aktivni naši kolege i kolegice s odsjeka za hrvatski jezik i književnost, talijanski jezik i književnost. Naravno, imamo naš centar studija Mediteranea koji je posvećen upravo toj temi i njegovanju mediteranskog nasljeđa kako kulturno, povijesno, jezično, u području književnosti i slično. Tako da ulažemo tu značajne napore, pokušavamo studente motivirati da prepoznaju taj dio, pa i naš doktorski studij je zapravo dosta usmjeren na te teme. Imamo i poseban modul na doktorskom studiju koji je upravo vezan uz Mediteran. Pa u tom smislu mislim da zaista se trudimo njegovati upravo tu prepoznatljivost i da to, naravno, namjera nam je u narednom periodu da to još ojačamo i da budemo još više prepoznatljivi upravo u tom području. A ojačavanje same te teme mentalnog zdravlja, to je tema o kojoj se podosta govori posljednjih godina. Jednostavno, takva su vremena. Okruženi smo digitalnim transformacijama. Možemo to reći da je to jedno usavršavanje današnjeg modernog doba, ali studenti i mladi ljudi osjećaju teret tog novog doba. Mentalno zdravlje i njegovanje mentalnog zdravlja je, evo, koliko, na koji način Filozofski fakultet može i u toj temi pridonijeti? Pa evo, mi se zaista trudimo s našim relativno skromnim mogućnostima, a skromne su iz razloga što su naši kolege preopterećeni naravno i nastavnim i znanstvenim radom, ali daju sve od sebe i volonterski zapravo drže na životu naš Centar za savjetovanje studenata. I na tome im velika hvala svima koji rade. Naša voditeljica Centra za savjetovanje, profesorica doktorica znanosti Maja Ljubetić i naše kolege psiholozi, pedagozi i drugi pridruženi članovi i vanjski članovi neumorno rade u Centru za savjetovanje, ne bili osigurali podršku i pomoć studentima koji se javljaju s različitim poteškoćama osobne prirode, poteškoćama učenja, poteškoćama snalaženja u akademskom okruženju, a i različitim poteškoćama manjim ili većim vezanim
vezanima uz mentalno zdravlje. Tu zaista pokušavamo već godinama iznaći neki učinkovitiji modus i nadam se u budućnosti da hoćemo i u suradnji sa sveučilištem. Ali evo, imamo dakle taj centar za savjetovanje koji radi usluge individualnog savjetovanja, koji organizira povremeno različite edukacije, tribine, okrugle stolove gdje može sudjelovati naravno veći broj sudionika. Individualno savjetovanje je zaista zahtjevan proces. A imamo i Centar za razvoj i planiranje karijera koji je osnovan prije nekoliko godina na fakultetu i koji pokušava pomoći studentima u područjima više akademskog karijernog savjetovanja, profesionalnog nekakvog usmjeravanja. Mm-hmm. Tako da, evo, kroz ta dva centra zaista se trudimo pružiti studentima sve ono što je u našoj mogućnosti. Mm-hmm. A što se tiče mentalnog zdravlja, ono je dakako silno opterećeno, načelno govoreći, pogotovo u populaciji mladih, iz raznih razloga, to bi nas odvelo u drugom smjeru, ali da postoji potreba za velikim angažmanom stručnjaka u području mentalnog zdravlja na svim razinama, to je nedvojbeno. Eto, i to je razlog zašto zapravo psihologa nedostaje, jer jednostavno... Da ćemo sad tu početi. Tako zapravo, je, jer jednostavno potreba za stručnjacima u području mentalnog zdravlja je u Hrvatskoj golema. Tu su i studenti, osobe s invaliditetom. Podrška, potpora i njima. Na koji način, konkretno? Pa evo, tu imamo zaista dobru suradnju sa sveučilištem i sa sveučilišnim uredom za studente s invaliditetom. Imamo i na fakultetu povjerenika za studente s invaliditetom koji zapravo je u stalnoj komunikaciji sa studentima kojima je to potrebno. Imamo naravno našu regulativu, imamo različite prilagodbe od onih banalnih fizičkih do naravno prilagodbi u praćenju nastavnog procesa, polaganja ispita i slično. Osjetljivi smo naravno i otvoreni za sve potrebe koje se pokažu. Studenti s invaliditetom su naravno dobrodošli na Filozofski fakultet ukoliko imaju interesa za naše studijske programe, a naš, kažem, ured za studente s invaliditetom, naše kolegice u službi za studentske poslove i pročelnici i prodekanice za studente, dakle svi su vrlo angažirani, ne bismo li što više olakšali, odnosno prilagodili nastavni proces kako bi najbolje odgovarao studentima s invaliditetom, ovisi naravno o kakvom se invaliditetu rada. Da, što je više moguće. Dolazimo do aktivnosti studenata. Tri časopisa udruge, posljednjemo alumni udruga. Evo, što biste i vi istaknuli prije svega ponos da su ipak aktivni? Naravno, naši studenti jesu aktivni. Ja sam vrlo zahvalna zapravo na njihovoj suradljivosti, susretljivosti. Uvijek naglašavam u svakoj prilici kako imamo odličnu suradnju s našim studentskim zborom i s alumnijima Filozofskog fakulteta koji su vrlo aktivni. Imamo tri studentska časopisa, što zapravo nije malo za jedan fakultet. To su časopisi Pleter, The Split Mind i Humanist. Što je ovako i logično za Filozofski fakultet. Tako je, imamo puno filoloških odsjeka, imamo odsjeka na kojima se naravno izučava i književnost i kultura i slično. Tako da naši studenti jesu aktivni u pisanju. Tri časopisa su ponešto različitog usmjerenja, u jednom je veći naglasak na povijesnim temama, u drugom na kulturi, književnosti, ali zapravo ima doprinosa iz svih područja i društvenih i humanističkih i interdisciplinarnih znanosti. Studenti su aktivni i kao tu pisci i urednici i fotografi. I, dakle, ideja tih studentskih časopisa, a i dijela studentskih udruga je zapravo prepoznat sve potencijale i talente koje naši studenti imaju, a imaju ih, i dakle napraviti najbolje uz malu pomoć i vodstvo naših kolega nastavnika koji su isto uvijek otvoreni za bilo kakvu suradnju i pomoć studentima, posebno kad rade nešto tako vrijedno kao što su redoviti studentski časopisi. Osim časopisa i udruga, ono što je također novo na Filozofskom fakultetu, pa možda niste ni znali, imamo novo osnovani zbor.
Tako je. To je isto ono što ćemo novina. Istaknuti upravo u sljedećem pitanju, manifestacije advent na filozofskom Friendship in May. Mislim da možete biti itekako zadovoljni jer evo mi kao gosti smo bili oduševljeni. I sad možemo taj i sam zbor spomenuti advent na filozofskom, evo iza nas friško da. I uživali smo. I u tom nastupu. Hvala lijepa. Da, dakle, mislim da su svi posjetitelji mogli uživati. Advent je iza nas, pred nama je Friendship in May. Dakle, nema odmora, radi se kontinuirano. Za pripremiti jednu takvu manifestaciju zaista i treba puno vremena i angažmana, tu su studenti nezaobilazni dionici. Iza nas je uspješan advent s nizom zanimljivih događaja. Ja bih svakako istaknula da je prvi nastup našeg novoosnovanog pjevačkog zbora pod ravnanjem našeg kolege doktora Marija Krnića, dirigenta, zapravo bio vrlo uspješan. I to je tek početak, dakle očekujemo puno i od njih. A ostala događanja su zaista bila dobro posjećena. Naravno, ne treba zaboraviti koncert gradskog zbora Brodosplit, mm-hmm. koji je zaista bio veličanstven i nevjerovatno je da unatoč svim nedostacima prostornim i tehničkim, da smo uspjeli u suterenu Filozofskog fakulteta organizirati jedan takav događaj koji je zaista bio glazbena poslastica. A pripreme za Friendship zapravo su već tu. Tako je, pripreme su tu. Nadamo se ponovo ostvariti uspješne suradnje i s našom umjetničkom akademijom. Naša suradnja, odnosno suradnja studenata našeg fakulteta i umjetničke akademije je nedavno na Noći muzeja također mm-hmm. bila prepoznata na otvorenju izložbe u Galeriji umjetnina. Na to smo također vrlo ponosni. To su naši studenti povijesti umjetnosti i studenti umjetničke akademije. Tako da nadamo se kroz Friendship in May imati nekoliko zajedničkih izvedbi u suradnji s njima. Tu su naši kineziolozi s kojima ćemo, nadam se, opet vježbati i imati nekakve aktivnosti iz područja zdravlja, tako je. Tjelesno i mentalno zdravlje idu jedno s drugim, pa i u tom dijelu ćemo se opet aktivirati. A osim toga vidjet ćete, bit ćete pozvani i sigurna sam da će program biti opet bogat i za svakog ponešto. Upravo to. Naravno, pratimo i dalje vaše aktivnosti. Ja vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, polako smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Split sveučilišni grad. Govorili smo o uspješnom radu Filozofskog fakulteta u Splitu. U gostima je bila dekanica gospođa Ina Rejčer-Cegovac. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!